Bogdanovci su jedan mali Vukovar koji je također napravio nevjerojatnu stvar u Domovinskom ratu i ta poveznica Kurzovog puta skroz dok nije prekinuta 19. listopada, ona je bila žila kucavica i spas za te ljude. Nažalost, da smo uspjeli sačuvati taj kurzni put, da smo uspjeli sačuvati bilo koju vrstu koridora prema Vukovaru, Vukovar nikad ne bi sigurno pao. Nažalost, to nije bilo tako, Vukovar nije izdržao. Obilježit ćemo kao i do sada ponosno, ali sa velikim pijetetom i sa velikim tugom sve ono što je se izgubilo mladosti u borbi za Vukovar, ali naravno i sa ponosom šta je danas Vukovar postao i šta danas Vukovar znači za cijelu Hrvatsku i za svakog hrvatskog čovjeka. Znači pobjeda Domovinskog rata, znači od najtragičnijeg do najsvjetlijeg trenutka Domovinskog rata možemo reći danas Vukovar postaje iz jedne ogromne tragedije, postaje u biti jedno mjesto velikog okupljanja svih Hrvata iz cijele Hrvatske, iz cijelog svijeta, pijeteta prema tim ljudima. Svjesni ste svi u nas šta je Vukovar učinio za obranu Hrvatske i svjesni svega onoga što Vukovar danas treba biti. Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli ja sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog, da si ti.